Veliki pozdrav od ekipe EDB Project Team, dobrodošli u naš prvi i uvodni video iz oblasti tehničkog crtanja. Pa da krenemo sa tehničkim crtežima. Oni nam služe za komunikaciju sa klijentom, za komunikaciju sa kolegama, konstruktorima, za komunikaciju na relaciji konstruktor-radnik. Služi nam za prikazivanje, uprošteno prikazivanje različitih mašinskih elemenata, dijelova i sklopova. Šta predstavlja osnovni problem studentima i učenicima kod tehničkog crtanja? To su ortogonalna projekcija, to je prikazivanje crteža u dvije dimenzije, to je predmeta u dvije dimenzije, prostorno 3D prikazivanje predmeta, pretvaranje 2D u 3D crteže, pravilno kotiranje, presjeci, tolerancije, označavanje kvaliteta površine. Pa ortogonalna projekcija, imamo ovdje par primjera ortogonalnih crteža, prostorno prikazivanje 3D, tu imamo kosu projekciju, dimetriju, trimetriju, izometriju, ona se vjerovatno i najviše upotrebljava iz razloga tog što nam je jednostavno zapamtiti kako se ona crta, to jest u odnosu na horizontalnicu sve ivice koje su paralelne ivici C crtaju se pod uglom ovamo sa desne strane od 30 stepeni i sve ivice koje su paralelne ivici A crtaju se sa lijeve ovamo strane pod uglom od 30 stepeni također i imamo ivice paralelne ivici B, one su sve vertikalne, a sve njihove veličine su prikazane u mjerilu 1:1, znači nema ni umanjenja ni uvećanja ivica. Imamo linijsku perspektivu, to jest ona se sastoji iz, ona može biti ptičja perspektiva, frontalna perspektiva, to jest pogled sprijeda i žablja perspektiva. Ona se više koristi u građevinarstvu i arhitekturi. Zašto ortogonalna projekcija tako izgleda? Pa imamo tri osnovna pogleda na predmet. To su nacrt, pogled s prednje strane, ovamo na crtežu to je izgled A, tlocrt, pogled od ozgo na predmet, to je ovamo na crtežu izgled B, i bokocrt, pogled sa bočne strane, to je ovamo izgled C. Imamo tri dodatna pogleda, to su drugi nacrt, pogled sa zadnje strane na predmet, imamo drugi tlocrt, mada nije baš pravilno reći tlocrt, jer je to pogled odozdo na predmet, i drugi bokocrt, pogled sa druge bočne strane. Pa da vidimo kako, zašto se ortogonalna projekcija tako crta. Zamislimo tri velike površine neograničene veličine. Ovdje su one ograničene radi lakšeg prikazivanja, naravno. Ako su te sve tri površine međusobno okomite jedna na drugu, napravit će se osam jednakih prostora između njih, a oni se nazivaju oktanti, ima ih osam. Tu vidimo prvi oktant, drugi oktant, treći, četvrti, ovamo imamo peti, šesti, sedmi i osmi oktant. Kada postavljamo predmet u oktant, stavljamo ga u peti oktant. Tu ga pozicioniramo. Evo ovdje imamo predmet. Kako dobivamo nacrt? Pa nacrt dobijamo tako što pogledamo prema ravnini π2 okomito na nju i okomito na predmet. A slika će se preslikavati ovamo na ravninu π2. Znači gledamo u pravcu ove crvene strelce na predmet. I šta ćemo vidjeti? Vidjet ćemo ovu ovdje površinu u obliku slova L i vidjet ćemo, znači, njene ivice
koji ograničavaju. I imat ćemo ovdje isprekidanu liniju. Zašto? Zato što imamo ove ovamo ivice koje mi ne vidimo. Znači ova i dio ove ovdje ivice tu. Znači mi je ne vidimo, tu je s njih dvije i crtamo ih isprekidano. Zatim imamo tlocrt, pogled od dozgo na komad, na predmet, evo ova plava strelica, znači od dozgo gledamo, okomito na predmet i na ravninu pi1, na nju će se znači oslikavati naš crtež. Šta vidimo od dozgo? Vidjet ćemo ovu ovdje, malu površinu i ovu ovdje veću površinu, znači nacrtat ćemo ovi tragovi. Znači ova i ova ovdje površina. I imamo bokocrt. To je pogled ovamo sa lijeve strane, ova žuta strelca. Okomito na predmet i na ravninu pi3, to jest pi3, vidjet ćemo prikazano, vidjet ćemo ovu ovdje površinu i ovu ovdje malu površinu i imat ćemo ovdje, crtat ćemo isprekidano ovu ovamo ivicu koju ne vidimo, a ona postoji. E sad, zašto to tako izgleda na našem crtežu? Imamo znači ovdje list naš na kome mi crtamo. List, to je strana crtanja. I imamo, izdvojit ćemo samo peti oktant. Evo ovdje. Znači, peti oktant kao da smo ga naslonili na naš list papira na kojem crtamo. I ovdje znači imamo nacrt, tlocrt i bokocrt. E sad, kada ovaj nacrt, znači zarotiramo ovamo iz oktanta na list papira, znači gore lijevo, ovamo ćemo zalijepiti, zarotirati bokocrt, gore desno, i tlocrt zalijepit ćemo, znači dole lijevo, evo ovako kao što se to vidi. I imat ćemo na kraju crtež, to jest ortogonalnu projekciju našeg predmeta. I sada da ovo uklonimo da na bolje vidimo. I tako izgleda ortogonalna projekcija našeg predmeta. Hvala što ste gledali ovaj video i pogledajte naravno naše sljedeće videe iz oblasti tehničkog crtanja. Do gledanja.